Zlotvor je i hulja. Vi kradete, gospodine Jandrokoviću. Kradete u Hrvatskoj pošti i mislite da će vas Turudić spasiti. Ma neće vas ni Turudić spasiti. Poštovani, tražim stanku u ime kluba Mosta. Kada maknem sav glib koji su određeni saborski zastupnici izgovorili drugima i kada vratim fokus na izbor glavnog državnog odvjetnika, onda mogu po ne znam koji put ponoviti. Svaka osoba ima slobodu izabrati sebi društvo. Može birati hoće li se družiti s dobrim i dobronamjernim ljudima ili će se družiti sa osumnjičenicima, osuđenicima, kriminalcima. Ali ako joj je njezna procjena, njezna slobodna volja, da joj je ugodno društvo, osuđenici, kriminalci, onda ne može biti glavni državni odvjetnik. Ona je izgubila u tom trenutku povjerenje građana. Nije samo sposobnost uvjet da bi netko obnašao ovako visoku dužnost, nego je i integritet, skupi ponašanja i vrijednosti kojima vi u svakodnevnom životu dokazujete svojim primjerom da znate distinkciju između dobra i zla. Sposoban može biti i kriminalac. Također, vjerujem da je zbog svega ovoga čovjek kojega vi predlažete ne samo reduciranog sadržaja, nego reduciranog iščezlog kredibiliteta za ovu funkciju. Ono što jedino ja mogu pretpostaviti, da ste toliko deficitarni kadrovski da ne možete pronaći osobu koja ispunjava dva uvjeta, sposobnost i integritet. Ili je možda Šeksu toliko dogorilo do prstiju da je procijenio da toliko situacija izmiče kontroli, da mora pošto poto u svu moguću sramotu u javnosti progurati ovakvu osobu. Kolega Petrov, stanka je odobrena. Imamo sad opet zahtjeve za povredu Poslovnika. Kolegica Glamuzina, izvolite. 238. Kad kolega Petrov govori o biranju tko se s kim druži, ne mogu se ne sjetiti da je upravo Most dva puta birao družiti se sa HDZ-om i pomoći im da ovu zemlju unazaduju maksimalno, da bi se sad tu pojavljivali kao nekakvi spasitelji. Kolegice Glamuzina, to nema veze s povredom Poslovnika, dobivate opomenu. Kolega Totgergeli, izvolite. Hvala poštovani predsjedniče. Pa koliko je kolega Petrov vjerodostojan pred građanima, najbolje govori činjenica da on kad treba izbrojiti koliko ima članova svoje obitelji, onda od pet nabroji sedam kako bi sebi pribavio korist pri tome. A poučak je, prije nego što se kreneš baviti politikom, bar nauči broj do pet. Kolega Totgergeli, dobivate opomenu. Kolega Grmoja. Povrijeđen je članak 238. Kolega Totgergeli, vi ste prvi čovjek da ne postavljate nekoga ko je mutan na čelo državnog odvjetništva, vi ste prvi koji bi trebali biti pozvani na obavijesni razgovor. Vi ste taj koji u aferi Mreža donosio odluke da se medijima dodjeljuju javna sredstva. Ja se čudim kako vi niste pozvani na obavijesni razgovor. Zato što je i ovaj sada DORH korumpiran, a vi želite da kolega, bude još korumpiran. Kolega Grmoja, dobivate opomenu, ovo je bila replika. Sada je kolega Zekanović, izvolite. 238. Čovjek za koje postoji dokaz da je korespondirao, odnosno razgovarao, dopisivao se s ljudima koji su očito ozbiljno upetljani u kriminal, proziva druge. Sve vas upozoravam da ako imate korespondenciju s Nikolom Grmojom, neka brišete to s mobitela, jer vrlo vjerojatno će kolega Grmoja, odnosno ta korespondencija, uskoro postati javna. Kolega Zekanović, dobivate opomenu, ova vam je druga. Kolega Totgergeli, izvolite. Hvala poštovani predsjedniče. Pa upravni odbor fonda ste mi izabrali svi vi ovdje. Ja tamo nikad nisam glasao za ugovor sa Mrežom TV. Vi ste, kolega Grmoja, imali informacije, ja te informacije nisam imao. Ako nekoga treba pozvati na obavijesni razgovor, onda ste to vi, a ne ja. Kolega Totgergeli, dobivate opomenu, to je nastavak polemike i repliciranja. Kolega Grmoja, izvolite.
Povrijeđen je članak 238. Ja znam da vas jako boli razotkrivanje vaše korupcije. Ja sam izlazio sa informacijama o tome kako ste tajkunu Vujnovcu namještali plin za jedan cent. A isto tako znam da moje poruke i sve što ja radim vi pratite. Izlaze moje poruke u javnost, ali me ipak ne možete kompromitirati. Unatoč vašim silnim naporima. Kolega Grmoja, dobivate drugu opomenu. Kolega Ivanović, izvolite. Hvala lijepo. Članak 238. Uvaženi predsjedniče, uvaženi kolega Grmoja, duboko ste vi u mreži, ali imam prijedlog. Svojevremeno je Nino Raspudić dao da se napravi spomenik Bruce Lee u Mostaru. Predlažem da se na uspomenu na aferu Mreža u Metkoviću napravi spomenik Spider-Manu. To bi recimo bilo... Bravo. Mislim, to je prijedlog, ne insistiram, ali kažem sam. Kolega Ivanović, to morate uputiti taj zahtjev lokalnim vlastima. Ne možemo to ovdje mi rješavati, dobivate opomenu. Idemo sada dalje sa zahtjevima za stankom. Kolegice Benčić, izvolite. Poštovani, tražim stanku ime kluba Možemo u trajanju od 10 minuta. Dakle, ustrajanjem na imenovanju Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, sve Turudićeve laži postale su Plenkovićeve laži, a danas će postati i laži svih vas koji ćete za njega dići ruku. Ja ću samo ponoviti da je Turudić dokazano lagao na saborskom odboru za pravosuđe o svom odnosu sa Josipom Rimac, da je dokazano lagao o tome da nije znao o kojem predmetu se radi kada je došlo kod njega tražiti požurenja, sada iz poruka znamo da se radilo o predmetu Ilje Bašića, eksplicitno sam ga to pitala, lagao je da ne zna. Lagao je kada je rekao, kada govorio koliko je držao spis svog bratića Vrlje, lagao je o odnosu s Mamićem, ali isto tako muljao je i pokušavao prikriti svoj odnos sa pripadnicima kriminalnog miljeja. Međutim, ako ste se dali uvjeriti Andreju Plenkoviću da je sve to nebitno, ja ću vas pitati jedno jednostavno pitanje koje se morate svi ovdje pitati. Je li Ivan Turudić neucjenjiv? Je li Ivan Turudić neucjenjiv? Pitajte se to. A ja ću vam reći što kažu građani. Građani su zajedno sa nama zadnje 24 sata pokazali otpor vama i takvoj vašoj politici. Građani su vam rekli što misle o izboru Ivana Turudića. Građani su vam rekli da tako institucionalno nasilje više neće trpiti. I vjerujte mi, ovo nije bio kraj, ovo je tek početak otpora. Kolegice Benčić, dobivate stanku. I na ulici. Kolegice Benčić, dobivate stanku, ali imate sad i nekoliko povreda poslovnika. Prvi je kolega Zekanović, izvolite. Poštovani, 238. 94. godine Hrvatsku je posjetio papa Ivan Pavao II. I onda je bilo milijun ljudi na hipodromu. Pa je 98. bio papa na Žnjanu, pa je bilo pola milijuna ljudi. I onda 2024. Trg Svetog Marka. Dakle, ovo je dio trga, a vidite sad ovaj crveni kružić ovdje, ne mogu, nije digitalno, ne mogu povećati, mislim da sam prebrao njih 17. To će biti u Wikipediji pod broj 3. Kolega Zekanović, ovo vam je treća opomena i više ne možete sudjelovati u raspravi tijekom glasovanja. Kolega Pavić, izvolite. Hvala lijepa, povrijeđen članak 238, Možemo zvani fijasko. Nije uspio ni vlastite članove izvući na prosvjed, koliko god da ih mali broj imate, par desetaka građana vam je bilo. Ono bi premijerka Benčić sa 7% potpore po anketama nije uspjela ni vlastite članove izvući. Turudić nije utjecao na nikakve te odluke, ali zanimljivo, znate, jedino aktivizam, a taj aktivizam ne primjenjujete na sebi. Gdje je prosvjed za Jakuševac, gdje je prosvjed da građani grada Zagreba kolega nemaju Parić, veće plaće? Dobivate opomenu, bila je to replika. Kolega Deur, izvolite. Hvala poštovani potpredsjedniče, 238. Pa poštovana zastupnice Benčić, vaš integritet laži je bio u obećanju dolaska na vlast u Zagreb. Ona traje i u Saboru, ona traje i sinoć. Na lažima se i vas deseta koji ste boravili tu na trgu, vjerovatno u cijeloj toj priči
vaš pokret jedino što bi napravio skinuo bi hrvatski grb sa crkve Svetog Marka. Kolega Deur, dobivate opomenu. To nije bila povreda Poslovnika. Kolega Ivanović, izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče. Članak 238. Da, doživjeli su fijasko, ali u stvari, što je tu meritum? Znate koliko oni ne mogu? Da su prosvjed skratili na 22 sata. Nisu čak bili u stanju 24 sata, što bi pravi baje napravili 24 sata. Oni su ga i tu skratili za 2 sata i pokazali u stvari koliko ne mogu izdržati proces. Evo. Kolega Ivanović, to je treća opomena, isto tako više ne možete sudjelovati u raspravi. Kolegice Murganić, izvolite. Hvala lijepa, članak 238. Kolegica Benčić zaista iznosi svakakve informacije i brine se o mišljenju javnosti. Javnost zanima, a vi sve znate i imate informacije iz DORH-a, pa recite šta li je pokrenuta krivična prijava protiv nekoga od vaše vlasti za teško zranjavanje i stradavanje radnika u Jakuševcu. Ili možda da nas obavijestite kako to da od svih nas jedino ste vi zagubili svoju diplomu i diplomsku radnju. Hvala vam, kolegice Murganić, dobivate opomenu, bila je to replika. Sada imamo ponovo zahtjeve za povredom Poslovnika. Kolegice Benčić, izvolite. Zahvaljujem, povreda članka 238. Kao prvo da vam kažem, nakon što ste nam ukrali tvornice, nakon što ste nam ukrali institucije, nakon što ste ukrali državu, ukrali ste i Trg Svetog Marka i spontani prosvjedi više na njemu nisu mogući. I zato smo nas nekoliko stajalo tamo cijelu dan i cijelu noć da budemo glas svih onih koji su vam na društvenim mrežama, koji su vam na medijima, vam koji su lijepa, vam porukama Benčić, govorili što misle opomenu o vama. A kolegice Benčić, dobivate moja opomenu. Moja diploma je na pravnom fakultetu, kolegice a i diplomski Benčić, rad imam jedan pa ću vam donijeti da ga pročitate. Mogu vam ga i tu pročitati. Kolegice Benčić, molim vas, dobivate opomenu, to je druga opomena, jel? Prva opomena, dobro. Kolegice Glasovac, izvolite. Povrijeđen je članak 238. od kolegice Murganić, pa mislim da HDZ-ovci zapravo suvišno obrazlažu, odnosno ne obrazlažu i ne brane izbor glavnog državnog odvjetnika, nego se obračunavaju s opozicijom verbalno. A kao što je gospodin Đakić rekao, kada gospodinu Grbinu, kad ga izaberemo, vi ste na redu. Znači, vi ste vrlo jasno ovdje najavili da ćete nakon ovog verbalnog okršaja s opozicijom, nakon izbora glavnog državnog odvjetnika, privatizirati državni represivni aparat i zloupotrebljavati ga za obračun bila, s političkim neistomišljenicima. Ovo je bila replika. Ne pada snijeg da prekrije kolegice Glasovac, nego da zvijeri opomenu ostave trag. Kolegice Glasovac, ja vas molim, kolega Đakić je insinuirao na taj način kao što je puno kolega iz oporbe reklo kad mi dođemo na vlast mi ćemo uhićivati i hapsiti. Svaki puta govorim da to ne činite jer to nisu poruke koje trebaju dolaziti iz predstavničkog tijela i zakonodavnog tijela. Kolega Glavašević, izvolite. Članak 238. Moja primjedba ovdje neće biti toliko državotvorna nego više tehničkog karaktera. Donijeli smo u Hrvatskom saboru zakon o hrvatskom jeziku, pa bi onda molio da se toga i držimo. Kolegice Murganić, nije krivična prijava nego kaznena prijava na hrvatskom jeziku. Tehnička, ali bitna primjedba. Molim lijepo, rekli ste da vam je bitno. Vašević, ovo je bila naravno neka vrsta replike, dobivate opomenu. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Pardon, kolega Šimičević. Zahvaljujem, predsjedniče. Mislio sam da je otišao. Članak 238. Kolegici Benčić, ja ću biti krajnje nježan i s obzirom da ste proveli noć na Markovu trgu, ali vaš je problem što je percepcija stvarnosti stvarnija od prave stvarnosti. Zato se ne možete snaći u tome. Hvala. Kolega Šimičević, dobivate opomenu, bila je to replika. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Kolegice Vidović Krišto. Stojite već 10 sekundi. Pa stojim, ali je nered i nemir u sabornici. Pa cijelo vrijeme je blagi žamor. Svi govore pod žamorom. Izvolite. Ne, neću vratiti vrijeme jer ovo je isto tako teatar. Izvolite. Pa vi govorite u mom vremenu.
Nemir je u hrvatskoj sabornici dok ide moje vrijeme, ali ni to vas neće spasiti. Članak 238. Vi vrijeđate hrvatske građane. Dakle, lopovski poredak koji vlada u Hrvatskoj zajednički je pothvat i HDZ-a i SDP-a. Nema nikakve razlike između Mladena Bajića ili Turudića. Turudićevo pravosuđe vam je potrebno da biste mogli zlostavljati hrvatske građane i pogodovati moćnicima. Pa kako vas nije sram sve skupa? Držati štangu takvim lopovima da čini vas sve zajedno skupa. Više ne možete ni vi sudjelovati u raspravi tijekom glasovanja. Ma vi mene ušutkavate jer ste osobno u korupciji. Vi kradete, gospodine Jandrokoviću. Kradete u Hrvatskoj pošti i mislite da će vas Turudić spasiti. Ma neće vas ni Turudić spasiti. Toga morate biti svjesni. Kolegice Vidović Krišto, dajte se sjednite. Dakle, dajte se vi umirite. Dajte sjednite. Dakle, vi toliko klevećete, a znadete da ste zaštićeni ovim imunitetom i ja vam ne mogu apsolutno ništa. Rekla sam vam 1000 puta, tužite me i u ovom svom pravosuđu. Vi znate koje su činjenice, zna cijela Hrvatska pošta. Kolegice Vidović Krišto, ajde. Sve što činite u hrvatskoj državi, činite kako biste mogli očuvati svoj lopovski poredak zajedno sa objema stranama. Vi bi htjeli da vas iznesu zaštitari van ili što? Ne znam što hoćete. Onda više nemate pravo govora sada tijekom glasovanja. Da, molim vas. Idemo dalje sada. Kolegice Glasovac, povreda Poslovnika, izvolite. Da, vi ste povrijedili članak 238. jer evo naprosto mene omalovažavate. Nije Đakić insinuirao. Đakić je vrlo jasno prijetio. Rečenica, kada ga izaberemo, kolega Grbin, vi ste na redu. To je prijetnja i to je najava onog što se od glavnog državnog odvjetnika od HDZ-a očekuje, a to je zlouporaba represivnog aparata u privatne i političke stranačke svrhe. Eto. Kolegice prijetnja Glasovac. Nije insinuacija, niti insinuacija i kad može kolegice biti prijetnja. Kolegice Glasovac, dakle, istu stvar izgovorio danas kolega Beljak. Kad dođete na vlast, da ćete hapsiti, uhićivati i tako dalje. Dakle, ponavljam stalno da se takve stvari ovdje u Saboru ne govore, jer to nije nadležnost saborskih zastupnika. Postoje službe koje se time moraju profesionalno baviti. Dakle, dajem vam drugu opomenu. Kolegice Benčić, izvolite. Povreda članka 238. Želim vas samo još jednom podsjetiti kako se vaš premijer Andrej Plenković rugao ovih dana građanima. Kako se rugao kad im je rekao da nije Turudić lagao, nego je bio reduciranog izričaja. Kako im se rugao kad im je rekao da je moguće da se Turudić vozio sa Mamićem u autu nakon što je ovaj izašao iz zatvora zato da bi razgovarali o nogometu. Vi se kolegice vašem narodu Benčić, rugate. Kolegice dobivate drugu opomenu. Sada bila je to isto replika. Kolega Hajduković, izvolite. Hvala lijepo, članak 238. Pa kolegica Benčić, uzaludna je rabota kolegicama i kolegama iz HDZ-a govoriti o istini i vrijednosti istine. Jer mislim da se ona jako jasno pokazala u izjavi jednog visoko rangiranog HDZ-ovca. Nikada ne lažem, samo nekada govorim neistinu. E sad imamo upgrade. Sad više nije nekad govorim neistinu, sad je reducirani izričaj. Nažalost, jako puno reduciranog izričaja smo vidjeli i vidjet ćemo u Hrvatskom saboru, ali građani to vide. Kolega Hajduković, dobivate i vi opomenu, bila je to isto tako replika. Kolega Đakić, izvolite. Hvala lijepo, 238 je u pitanju. Naime, kada se govori o tome što je kolega Grbin doživio danas od mene, moram reći da je on jasno priznao da je bespravno primio novac iz blagajne državnog sabora i vlade i da će ga vratiti u humanitarne svrhe. Znači, bespravno stjecanje novaca je kazneno djelo, pa stoga ne znam zašto državno odvjetništvo do sada je čekalo. Kolega Đakić, ovo je vaša treća opomena i više ne možete sudjelovati u raspravi. Kolegice Kekin, izvolite. Hvala vam. 238. Dakle, ne, nije istina da svi oporbeni zastupnici također prijete. Prijete HDZ-ovi zastupnici Ivanom Turudićem, vašim dečkom, i prijete da će hapsiti oporbu i obračunavati se s političkim neistomišljenicima. Druga stvar je, točno je, vaš premijer i vi svi skupa rugate se svim poštenim građankama i građanima koji bi htjeli neki red. I treće, omalovažavali ste nas i kad smo zadnji put bili na Markovom trgu, podsjetit ću vas, par mjeseci poslije toga izgubili ste izbore. Kolegice Kekin, dobivate opomenu, a glede hapšenja, nemojte samo biti jednostrani, čuje se takve stvari i s vaše strane.
Pa rekao sam, neću ponavljati 100 puta. Kolegice, dobivate opomenu naravno. Kolegice Komes, izvolite. Hvala predsjedniče. Ajmo malo smiriti tenzije i vratiti se na temu. Dakle, danas biramo glavnog državnog odvjetnika i to onakvog kakav neće čuvati predmete u ladicama. Pokazao je također i da ne štiti HDZ-ovce. Očekujemo da će glavni državni odvjetnik, novi državni odvjetnik izvući iz ladica i slučajeve one najljevije, lijeve i one najdesnije. Dakle, i splitske, i zagrebačke, i one sisačke gradonačelnice koja odbija dati dokumentaciju istražiteljima i da će bezkompromisno izvlačiti slučajeve. Kolegice i kao Komes, premijer, dobivate opomenu. I sama sam rekla da sam, da imam sada dobivate i drugu opomenu. Tolerancije na, jel čujete što govori? Na muljaže i... Kolegice Jelkovac, izvolite. Da bi se ti svađala. Hrvatskog sabora, kolegice Kekin, jedini koji vrijeđa građane je vi, vaša vlast u gradu Zagrebu na način da ne skupljate smeće po Zagrebu, na način da ne podižete plaće Zagrepčanima. Tako mislite i državu voditi, to bi vi htjeli. Ali znate, za to trebate prvo pobijediti na izborima, a ne se bacati po cesti i samo biti nekonstruktivni i negativni. Kolegice Jelkovac, ovo je isto tako replika, dobivate opomenu. Kolegice Radolović, izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče. Pa da, kolegice Komes, ajmo se vratiti na temu. Na stranu to što je Ivan Turudić bježao od policije, opravdava za dom spremni, ušutkivao bi novinare. Evo, ja vas pitam kako će on djelovati sada kao budući šef DORH-a, a kao predsjednik Vijeća Visokog kaznenog suda donio je odluku kako je bitno vještačenje u slučaju Agrokor nezakonito zbog sukoba interesa vještaka, a sadašnja glavna državna odvjetnica Hrvoj Šipek to preispituje. Ja vas pitam, evo, neće li on taj predmet držati u ladici? Kako će se on postaviti? Kolegice Radolović, ovo je replika, a ne povreda poslovnika, dobivate opomenu. Kolegice Benčić, izvolite. Povreda članka 238 i moja zadnja povreda. Još jednom apelirat ću na vas, ako i smatrate da laži nisu laži, nego su reducirani izričaj. Ako smatrate da nije problem kada se glavni državni odvjetnik druži s kriminalcima, ako smatrate da nije problem da laže na odboru, pitajte se da li osoba za koju ovakve stvari danima izlaze van jest neucjenjiva. Je li neucjenjiva? Neucjenjivost je ključna karakteristika glavnog državnog odvjetnika. Kolegice Benčić, vrijeme je isteklo, dobivate pitajte treću se, opomenu kao što ste i neucijenji sami najavili. Pa izvolite sjesti, ruke. Kolegice Benčić. Treća opomena, ne možete sudjelovati dalje u raspravi. Kolegice Puljak, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Nakon svega ovdje izrečenog, nakon ovih afera, poruka, nakon toga što ste zauzeli sve institucije, što se Ustavni sud uključio u predizbornu kampanju, pokazuje se da je ili HDZ ili Hrvatska jedini izbor za građane. Jer nastavili HDZ ovako, Hrvatska nema nikakve šanse. Ili ćemo nastaviti u državi kontroliranoj od stranke, ili ćemo raditi kolegice na uređenoj Puljak, državi gdje bila pravila je to vrijede replika, jednako pa za sve. Dobivate opomenu, izvolite sjesti. Kolega Bačić, Ante, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče Hrvatskog sabora. Pošto je kolegica Benčić, neću se ovo referirati na kolegicu Puljak, jer ovo je ista mantra, nebitna, čekamo da Split riješimo, to, doćemo do toga, nego da kolegici Benčić odgovorim, pošto je ona zaključila, ajmo zaključiti, da znate kada je neki projekt ili neki izbor uspješan? Onda kada se 10 ljudi iz Možemo veže protiv njega. Tako da mislim da smo na dobrom tragu. Zahvaljujem. Kolega Bačić, dobivate opomenu. Ovo nije bila povreda poslovnika. Ja vas molim sada, više stvarno ovo nema puno smisla. Idemo dalje nastaviti sa zahtjevima za stankom. Kolegice Martinčević, izvolite. Danas će saborska većina odraditi još jedan posao u velikom projektu Andreja Plenkovića. Zaustavimo pres, zaustavimo DORH, zaustavimo USKOK. 30 smijenjenih ministara, te cijeli niz uhićenih, osumnjičenih i optuženih dužnosnika HDZ-a, od državnih tajnika pa do župana, na ovaj ili onaj način povezanih sa korupcijom, nasiljem, alkoholiziranim incidentima itd. ne daju Bog zna kakvu sliku o stranci i državi koju vodi Andrej Plenković. Posebno u svjetlu činjenice kada postoje neki zločesti mediji koji takve stvari i objavljuju.
Da stvar bude gora po premijera, sve se češće u naša posla upliće i europsko tužiteljstvo i nemilice pokreće istrage o koruptivnim radnjama. Izbori su tu i svemu tome treba stati na kraj. Odlučio je premijer i ozbiljno se bacio na posao. Prvi dio plana, mediji. Odrađeno. Lex AP je tu, a istrage će moći biti pokrenute ukoliko tako odluči, ma zamislite, državno odvjetništvo. Što nas dovodi do plana drugog dijela. Broj 2. Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Turudića koji nije iznosio, kako bi to romansiranim rječnikom premijer rekao, reducirane istine, već je svjesno lagao i to pred saborskim odborom. Prema članku 305 Kaznenog zakona, davanje lažnog iskaza ne samo pred sudom, već i u svim postupcima kaznit će se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. A za laganje na saborskom odboru dobiva se mjesto glavnog državnog odvjetnika. I pretpostavljamo da je sada pred nama i treći dio plana, a to je plan kojim će HDZ postaviti našeg dečka iza ravnatelja USKOK-a. I onda će se valjda konačno ta silna buka, kako bi premijer to rekao, u eteru, konačno utišati, a korupcija u svom punom sjaju HDZ-a zasjeti. Kolegice Martinčević, stanka je odobrena. Imamo jednu povredu poslovnika. Kolegice Komes, vi imate dvije opomene, samo upozoravam. Dvije? Da. Dvije. Hvala. Povreda članka 238. Evo, zaista zvuči licemjerno od kolega iz oporbe kada govore o korupciji ovdje u Saboru, a pravo lice zapravo pokažu kada su na vlasti u jedinicama lokalne samouprave, kao što sam i prošli put rekla, recimo u mojoj županiji, od SDP-a do kolegice Martinčević, gospodina Darinka Dumbovića, koji dobiva optužnice i za aglomeraciju koju će građani Petrinje morati plaćati. Hvala, kolegice Komes, ovo nije bila povreda poslovnika, dakle, ovo je bila replika. Molim vas, na vlast. Dobivate treću opomenu i više ne možete sudjelovati u raspravi. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo, predsjedavajući. Tražim stanku u ime Kluba Domovinskog pokreta u trajanju od 10 minuta da pokažemo i da narod vidi kad se posvađaju dva brda, kad se posvađaju dva čovjeka koja su došla iz istog legla, koja su došla sa Zrinjevca, kad se posvađaju dva krila iste partije koje se trenutno nalaze na različitim stranama. Da se počne tresti medijska scena, da se počne dizati cijena, ko će glasati za, da nas spin majstori uvuku u priču njihovu, jel si za Milanovića ili si za Andreja Plenkovića. Domovinski pokret nije ni za Andreja Plenkovića, ali ni za Zorana Milanovića. Domovinski pokret ima svoj put, čvrsti put, i to je hrvatski put, domoljubni put. To smo 100 puta dokazali, dokazat ćemo ga i ovdje kod glasanja. Meni je znakovito što je juče Milorad Pupovac istrgovao da bi dao potporu sucu Ivanu Turudiću za glavnog državnog odvjetnika. Je li je istrgovao da se ne podižu kaznene prijave protiv oficira JNA koji je centar doktora Ivana Šretera predao na DORH? Je li to bila trgovina ili je bila trgovina da se ne podiže kaznena prijava opet gospodin Turudić koji će biti glavni državni odvjetnik, vi ćete ga izglasat, protiv kolege Miloševića, protiv kojeg se vodi kazneni postupak i koji će danas kolega Milošević glasat za tog državnog odvjetnika. Mene samo zanima što je gospodin Pupovac trgovo ako vidimo da je njegova intimna prijateljica danima napadala kroz Novosti Slavica Lukić, napadala istog gospodina Turudića. Što se tiče gospodina Turudića, hrvatski je branitelj, skinio je ljagu sa Stepinca, što je trebalo davnih dana napraviti, osudio je Sanadera. Domovinski pokret će mu u drugom mandatu dati potporu kada osudi Andreja Plenkovića za korupciju i kriminal. Hvala lijepo. Kolega Mlinariću, svašta ste izgovorili, stanku moram odobriti, ali ima povreda poslovnika. Kolega Prkačin, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, ja ću gospodinu Turudiću dati potporu već danas. A prije toga ću se osvrnuti na ono što reče nedavno kolega Grmoja. On veli kako lijevi ne žele Turudića, a desni ne žele njegovog predloženog savjetnika Bajića. A Most se razlikuje od jednih i od drugih, pa neće ni jednog ni drugog. Ja koji inače Most vrlo cijenim,
Ovdje se apsolutno s Mostom ne slažem, jer ja hoću jednog i drugoga. Hoću Bajića zbog tehničko-tehnološkog znanja i iskustva. Kolega Prkačin, zanimljivo bi bilo slušati zašto vi nekog hoćete, a nekog nećete, ali vrijeme je isteklo i još ste prekršili ja poslovnik i još na kraju vam moram dati opomenu. Tako da je to to. Idemo dalje, kolega Katičić, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući, predsjedniče Sabora. Pa evo, u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice tražimo stanku u trajanju od 10 minuta kako bi se ponovo dodatno konzultirali o ovoj prijedlogu vlade. U teoriji u prvoj godini pravnog fakulteta kojeg sam završio dolazi jedan vrlo interesantan predmet koji se zove teorija države i prava i koji govori o trodiobi vlasti, zakonodavnoj, izvršnoj i sudskoj. I kad gledam ovo sve što je izrečeno ovdje i sada i u ovih nekoliko dana u kojem je proveden jedan od prvih transparentnih postupaka za izbor glavnog državnog odvjetnika, onda kao da kolege koje su se bavili i završili pravo nisu to položili ili nisu shvatili cijelu teoriju. Činjenice ukazuju na to da kada se neke stvari žele dokazivati, mora se staviti u vremenski kontekst. I sada dolazimo do onog bitnog. Očigledno da ovdje postoje ljudi i da su se upretali u ovaj proces izbora transparentan i neki ljudi kojima nije cilj ni pravda ni pravičnost. Cilj je bio da se napakira ili oblati kandidata. Kad to nije uspjelo, onda se išlo sa privatnom korespondencijom koje nema niti u jednom sudskom spisu. Radi se naravno o pokušaju dijela institucija koji bi trebao biti neovisan izvan politike da prosjedno utječe i na političke procese. Podsjećam, njihov posao i za to će se zalagati vladajuća većina i klub HDZ-a da bude samostalan i neovisan i da se neovisno od politike vodi borbu protiv kriminala i siguran sam da ova vlada od početka u tome podržava i podržavat će u buduće. Hvala vam. Hvala. Stanka je odobrena. Imamo sad nekoliko povreda poslovnika. Kolega Prkačin, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Nastavljam. Dakle, gospodin... Samo se morate vezati na članak. 238. A meni otimate opet 10 sekundi. Vratimo ovih 10 sekundi. Dakle, gospodina Bajića zbog iskustva, a Turudića zbog ideologije, da konačno počne pravi obračun sa zločincima iz Domovinskog rata, a na koncu, da napokon, ako dajemo 30.000 partizanskih mirovina 80 godina nakon rata, da ta najzločinačkija vojska kolega na ovim Prkačin, prostorima... vrijeme je isteklo. Nastavljam. A dobro, sada dobivate drugu opomenu. Druga opomena. Kolegice Raukar-Gamulin, povreda poslovnika. 238, kolega Katičić, neće vam pomoći ni jedna teorija prava i države da pokrijete ovaj užas i sramotu koju radite. Vi ćete danas glasati za čovjeka koji laže. Laže na Odboru za pravosuđe. Laže hrvatskoj javnosti, svim hrvatskim građanima i građankama. Dokazano laže. To ste vi. Birate si istoga. Kolegice Raukar-Gamulin, dobivate opomenu. Bila je to replika. Kolega Glavašević, izvolite. Članak je 238. Kolega Katičić, govoreći u svojoj raspravi, ne radi distinkciju između privatnog i javnog, a razlika i odnos privatnog i javnog u politici je itekako bitan. Zato imamo koncept sukoba interesa. Dakle, nečije privatne poruke, ako su u kontekstu obnašanja nečije dužnosti, se itekako tiču javnosti i ne mogu biti smatrane nečim privatnim i samim time nepovredivim. Dakle, o tome se radi, a to je samo vrh ledene sante narušavanja pravne države kolega koju smo imali Glavašević, prilike čuti ovdje koja će se danas dogoditi. Ovo nije bila povreda poslovnika, nego replika, dobivate opomenu. Kolega Bauk, izvolite. Zahvaljujem. Vrlo rijetko se pozivam na izjave predsjednika vlade u pozitivnom kontekstu, ali danas moram. On nije radio nezakonito, ali je to pitanje integriteta. Očekivanja su postavljena vrlo visoko, jer ova dužnost ne ostavlja prostor za sumnju u objektivnost i nepristranost. Andrej Plenković, 20.2.2020. godine, kad je objasnio zašto Dražen Jelenić ne može biti glavni državni odvjetnik.
Kriteriji Andreja Plenkovića su nažalost bitni. Kolega Bauk, ovo je bila replika. Sada ste reducirani na samo još jednu opomenu. Dakle, dobijate još jednu opomenu. Kolega Sačić, povreda Poslovnika, izvolite. Hvala vam, poštovani, prijavljujem povredu Poslovnika, članak 238, stavak 1, točka 5, ono odstupanje od općih pravila ponašanja u Saboru. Svatko onaj ko u Hrvatskom saboru daje potporu Mladenu Bajiću, zlotvor je i hulja. To je čovjek koji je postupao protiv hrvatskog naroda, protiv Ustava, protiv zakona i protiv hrvatskih branitelja. Amen. Kolega Sačić, i vi odstupate svojim vikanjem, ali nije zato opomena, nego zbog toga što ste zloupotrijebili povredu Poslovnika, dobivate dakle opomenu. Kolega Prkačin, imate dvije, ovo će možda biti treća. Posljednji put da ću ja tri opomene dobiti. Dakle, članak 238. Najzločinačkija vojska na ovim prostorima, ja sam to spomenuo 10 puta. Spomenuo sam i Hune Javare, koji su za one koji povijest ne znaju prošli ovim prostorima prije Hrvata, i Tatara i Turke. Nikada nitko toliko monstruoznih zločina kao partizani učinili nisu. Dakle, vjerujem, uvjeren sam da će Turudić procesuirati iz simboličnih razloga barem jednog ili dvojicu od njih, a nakon toga ih pomilujte odmah. Kolega Prkačin, dobivate treću opomenu, više ne možete sudjelovati u raspravi. Kolegice Burić, izvolite. Hvala vam, 238. Ekipi iz Možemo, vi lažete sve Zagrepčane i ponižavate ih po ne znam koji put. Vidi se da se bojite neovisnog pravosuđa, vidi se da od straha ne spavate, ali isto tako da prosvjedujete na potpuno krivom mjestu. Mogli ste si otići na Jakuševec, prosvjedovati protiv samih sebe, jer vi naime niste sposobni pružati osnovne komunalne usluge građanima grada Hvala Zagreba, a kamoli povećati im plaću za što Hvala ste imali lijepa. Mogućnost, ali niste replika, htjeli. Replika, a ne povreda Poslovnika, dobivate opomenu. Kolega Katičić, vi imate dvije, ovo će biti treća, ako ne bude zaista povreda Poslovnika, izvolite. Povreda 238, kolegice Raukar i kolega Glavašević. Iz vašeg izlaganja na moju traženje stanke odgovarate činjenicom nameće se zaključak da vam smeta što će o javnom interesu sada odlučivati sud, a ne neko neovisno, neko u medijima ili neko ko za to nije ovlašten. A svi znamo da poštovati posebno pravomoćne sudske odluke moramo. Kolega Katičić, treća opomena, ne možete više sudjelovati u raspravi dok traje glasovanje. Kolega Bakić, izvolite. 238, hvala vam. Imate kandidata koji je ne samo kompromitirao sebe, nego vjerojatno i cijelu sudačku profesiju. Imate premijera koji se ruga cijeloj naciji namećući nam tog kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Imate i sve svoje ruke u Saboru kojima ćete ga izabrati, ali jedno nemate. Nemate stida, jer vi sa svim svojim kriminalom, sa svim svojim prekršajima, sa svim svojim korupcijama, vi koga optužujete? Koga optužujete da se boji novog državnog odvjetnika? Kolega Bakić, nas ovdje? Dobivate opomenu. Stida ovo je replika, nemate. Ne povreda Poslovnika. Kolega Glavašević, izvolite. Imate članak dvije. 238. Kolega Katičić, mislim, vrlo jednostavno, iz onoga što ste vi rekli je jasno, a iz presude koja za to postoji, da ni vi ni vaša stranka javni interes ne biste prepoznali, ni da trči za vama za ulicom, po ulici, udara vas po stražnici i govori ja sam javni interes, mislim. Užasno je jednostavno i takve odluke donosite zadnjih 8 godina. Kažem, postoji presuda, to nije nešto što vam ja želim reći da vas uvrijedim, to su činjenice. Kolega Glavašević, treća opomena, bila je to replika, ne možete ni vi više sudjelovati u raspravi tijekom glasovanja. Kolegice Raukar-Gamulin, izvolite. Zahvaljujem. 238. Kolega Katičić, kako vi to mislite da će javni interes braniti osoba koja laže na Odboru za pravosuđe? Kako će javni interes braniti osoba koja se druži sa krimiljeom? Kako će javni interes braniti osoba koja odaje podatke i prenosi ih zainteresiranima iz istraga? Objasnite mi, molim Kolegice vas, kako će Gamulin, takva osoba braniti replika, javni interes? Replika, ne povreda Poslovnika, dobivate opomenu. Kolega Pavić, izvolite. Hvala lijepa, povrijeđene članak 238, posebice u odnosu na kolegu Katičića,
a ono što možemo karakterizirati je apsolutna nesposobnost upravljanja Grada Zagreba. I ono što vas boli je da većina vaših članova ne vidi Sandru Benčić za premijerku. Tako da vratite se u svoje dvorište, počistite grad, obnovite tramvaje, zatvorite Jakuševac, pa onda možemo isto tako dalje razgovarati. Kolega Pavić, treća opomena, ne možete sudjelovati više u raspravi tijekom glasovanja. Kolega Reiner, izvolite. Poštovani predsjedniče, pa za mene je nevjerojatno da zastupnici mogu govoriti na lakav način, da pa će govoriti stidite se, optuživati za lopovluk i sve, kad znamo šta se događa u Gradu Zagrebu kojeg su upropastili, doslovno upropastili u zadnje tri godine, a njihova šefica rabi jedan rječnik koji je potpuno neprimjeren, recimo za premijera reći da je bagra, za članove druge stranke s kojim se ne slaže govoriti Reiner, da su lopovi. Kolega Reiner, dobivate opomenu, ovo je isto tako bila replika. Kolega Hajduković, izvolite. Kolegice Raukar, odgovorit ću vam ja. Dakle, premijer je očito prepoznao jako dobar program, to je uostalom i sam rekao, pa ću vam ja reći kako će budući državni odvjetnik raditi. Reducirano. Reducirano će progoniti, reducirano će istraživati, reducirano će pratiti državne dužnosnike, pogotovo one iz HDZ-a, i nikad neće lagati, samo će nekad govoriti neistinu. Kolega Hajduković, dobivate opomenu. Idemo sada na još jedan zahtjev za stankom. Kolega Pavliček, izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, tražimo stanku od 10 minuta kako bi još jedanput istaknuli kakva vlast, takav i državni odvjetnik. Kakva vlast, takav i Ustavni sud. Ja sam uvjeren da dio kolega iz redova HDZ-a koji iole ima savjesti nije sretan što danas mora podržati Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Nije sretan jer je veliki šef AP to naredio. Razlog da se upravo zaštiti taj veliki AP koji se spominje u istim tim porukama Josipe Rimac. I svaka čast Ivanu Turudiću što je bio hrvatski branitelj, što je rehabilitirao Alojzija Stepinca, što je sudio, što mu je i dužnost bila Ivi Sanaderu, ali taj isti Ivan Turudić se družio sa osobama koji su bili pod mjerama, koji su kasnije pod optužbama od Josipe Rimac, vozao se sa Zdravkom Mamićem. Pa što se ja nisam dopisivao sa Josipom Rimac? Što se ja nisam vozio sa Zdravkom Marićem? Nego upravo on. Nego... Molim vas, kolegice i kolege, pustite kolegu da govori. Ali taj isti Ivan Turudić izjavljuje sljedeće prije nekoliko dana da je Mladen Bajić izuzetno od koristi njemu kao savjetnik. Čovjek koji ima puno iskustva, koji je sad na jednom velikom projektu, citiram, u Ukrajini, gdje uči Ukrajince kako procesuirati ratne zločince. Pa zamislite, taj Mladen Bajić je jedino procesuirao hrvatske generale, bojovnike, branitelje. Banda. A nije procesuirao one koji danas šeta istočnom Slavonijom, koji su ubijali Hrvate, koji su silovali hrvatske građanke nakon pada Vukovara. Njih nije procesuirao. Pa koga će oni što naučiti Ukrajince kako procesuirati ratne zločince? Neće imati potporu Hrvatske. Kolega Pavliček... Kolega Pavliček, stanka je odobrena. Imamo zahtjev za stankom. Povredu poslovnika, kolega Deur. 238. Pa ja, gospodine Pavliček, ja vjerujem da ste slušali od kolege Sačića obraćanje i vaše, da ste to vidjeli koja kontradikcija je bila. Vjerujem da ste to skužili. Jer vi vjerojatno niste skužili kad ste se nudili HDZ-u, kad ste se vozili u crnim autima, pa kad ste se vozili sa gospodinom Pokrovcem, vi često ne razumijete gdje je vaš put, a i danas ovaj najveći put što ste ušli u ovu ekipu Mosta. To vam je najbolji put. Kolega Deur, dobivate opomenu. Ovo je treća opomena. Isto tako ne možete više sudjelovati u raspravi. Kolega Šašlin, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Članak 238. Kolega Pavliček, pa spominjete poruke i tako da. Bilo bi vrlo interesantno kad bismo čuli poruke, recimo između vas i gospodina Pokrovca, glede organizacije prosvjeda seljaka, svinjske kuge i tako dalje, glede prikupljanja sredstava, odnosno novca od seljaka
koliko trebaju platiti, kome će to ići i tako dalje. Bilo bi tu jako puno interesantnih poruka, ali mi se time ne bavimo. Mi se time kolega ne bavimo, Šašlin, to su metode nekih prošlih vremena. Hvala. Treća opomena iza vas, bila je to replika. A sad kolega Pavliček, izvolite. Članak 238. Da pače, evo, neka slobodno sve poruke koje postoje, ako postoje, između gospodina Pokrovca i mene izađu, pa nek cijela javnost vidi o čemu se tu raspravlja i o kakvim bitnim temama i o kakvim famoznim ciframa o kojima vi govorite se govorilo. Da pače, evo, slobodno sutra, istog trena. Kolega Pavliček, dobivate opomenu. Sada ćemo, 11 klubova zatražilo je stanku, dakle glasovanje će biti u 11 sati i 35 minuta, pa vas molim da budete svi ovdje. Prije glasovanja pozdravimo učenike i učenice te njihove profesore Prirodoslovne škole iz Karlovca. Dobrodošli u Hrvatski sabor. Sada ćemo pristupiti glasovanju. Prijedlog odluke o imenovanju Ivana Turudića glavnim državnim odvjetnikom Republike Hrvatske. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske, a rasprava je zaključena. Dajem na glasovanje prijedlog odluke o imenovanju glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske. Glasujmo. Glasovalo je 140 zastupnica i zastupnika, 78 bilo je za, 2 suzdržana i 60 protiv, te je donesena odluka o imenovanju Ivana Turudića glavnim državnim odvjetnikom Republike Hrvatske. Idemo sada, pardon, povreda Poslovnika, kolega Grbin, izvolite. Kolegice i kolege, pozivam vas da nakon ovog glasanja minutom šutnje odamo počast pravosuđu kojem ste zabili zadnji čavao u lijes. Kolega Grbin, dajem vam opomenu jer to nije povreda Poslovnika. Idemo mi glasovati sada o zadnjoj točki. Hvala i slava mu. Pod točkom A, prijedlog odluke o razrješenju predsjednika i članova Upravnog vijeća Hrvatske agencije za nadzor financijskih usluga. Vrati pare, Grbine. I pod B, prijedlog odluke o imenovanju predsjednika i članova Upravnog vijeća Hrvatske agencije za nadzor financijskih usluga. Grbine, vrati pare. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske, rasprava je zaključena.